Ljubav je najljepši osjećaj na ovom svijetu. Ljubav može biti lijepa poput raja, ali može i boljeti poput pakla. Lako se zaljubiti, ali je li to stvarno ljubav? Ljubav traži žrtvovanje i ona osoba koja se ne usuđuje žrtvovati za ljubav zapravo se nema pravo zaljubiti. Voljeti nekoga jest poštovati i brinuti se bez obzira na prepreke ili ograničenja. Što više volite, ta ljubav će vam više biti uzvraćena. Ljubav je strpljiva, nije ljubomorna ili pak arogantna, ohola. Ljubav se treba poštovati jer ljubav je kao jedna rijeka koja nikad ne može presušiti. Ako je to stvarna ljubav, ona nikad ne prestaje, nikad ne može nestati. Ljubav ne može imati zrno zla, ne može biti okrutna. Ona je jedina, iskrena, bez predrasuda, čista, lijepa. Uvijek štiti, uvijek vjeruje, uvijek se nada. Nikad ne umire. Ljubav nikada ne smijemo očekivati. Ljubav je davanje. A što je to što trebamo davati? To je sve.